potpredsjedniče Vlade Republike Hrvatske i ministre obrane, gospodine ministre hrvatskih branitelja, gospodine veleposlaniče Sjedinjenih Američkih Država, gospodo generali i admirali, napose gospodine generale Gotovina, generale Markač, gospodo župani, gradonačelnici i načelnici općina, gospodo zapovjednici operacije i zapovjedništva Sjever. Evo, još jedan put bih želio istaknuti zašto smo nazvali operaciju Velebit združena snaga. Velebit je igrao izuzetno i igra važnu ulogu u hrvatskom narodu u našoj povijesti. Ja vjerujem da će tako biti i u budućnosti. I još jednom da se podsjetimo riječi generala Bobetka: ako izgubimo Velebit, izgubili smo pola Hrvatske. Nismo izgubili Velebit i nećemo ga nikad izgubiti. Ja zahvaljujem i čestitam svima koji su sudjelovali u pripremi, organizaciji, planiranju i provedbi ove vježbe. Pohvaljujem sve sastavnice Hrvatske vojske, sve sudionike, Hrvatsku kopnenu vojsku, Hrvatsku ratnu mornaricu, Hrvatsko ratno zrakoplovstvo, zapovjedništvo specijalnih snaga, zapovjedništvo za potporu. Ja kao načelnik glavnog stožera otvoreno i iskreno kažem da su ispunjeni ciljevi vježbe. Posebno bih želio istaknuti i naglasiti i pohvaliti koordinaciju, usklađenost i sinkronizaciju svih aktivnosti u ovoj vježbi. A napose čestitam posebno rukovateljima protuoklopnih raketnih sustava koji su dobro gađali, a jednako tako naši tenkisti. I ovom prigodom želim istaknuti i pohvaliti zapovjednika operacije admirala Hranja i zapovjednika zapovjedništva Sjever i Jug. Gospodine ministre, ja vjerujem da je ova vježba pokazala da je Hrvatska vojska sa svim ovim aktivnostima koje smo imali tijekom vježbi još jedan put potvrdila da smo slijednici pobjedničke Hrvatske vojske iz Domovinskog rata. Želio bih istaknuti još nešto i zahvaliti se posebno ministru obrane za poboljšanja svih poboljšanja koja imamo, a vezana su za status vojnika, dočasnika i časnika. Time smo, ministre, vratili osmijeh na lica hrvatskih vojnika, dočasnika i časnika. To se očitovalo i u ovim vježbama koje smo imali. To se očitovalo kroz njihovu motivaciju i moral u svim fazama pripreme, provedbe i organizacije ove vježbe. Ja vjerujem da imamo puno prostora za promaknuća, pohvale i nagrade naših vojnika, mornara, dočasnika i časnika. Stoga zaista sa vrlo velikim ponosom i s pravom ističem da sam ponosan načelnik glavnog stožera Hrvatske vojske. Hvala i domovini vjerni!